Dragi djelatnici, umirovljenici, dragi naši učenici, roditelji, bivši učenici i svi vi koji gajite simpatije prema osnovnoj školi Dubravica. Sve vas srdačno pozdravljam i želim vam dobar i ugodan dan. Kao što znate, 12. svibnja naša škola slavi rođendan, ove godine je to veliki 96 godina. Dakle, živjeli smo, živimo i živjet ćemo, mnoge generacije su prošle kroz ovu školu. Istina, ove godine ćemo proslaviti na neki drugčiji način od uobičajenog na koji smo navikli da to bude kroz razna sportska natjecanja, kroz kulturne večeri, kroz naše školske priredbe. Jednostavno, evo, prilagodili smo se vremenu kojim smo se našli, ne samo mi, nego evo zemlje u okruženju. Dakle, sva nastava nam se od 16. ožujka odvija na daljinu, znači online. E, tako smo odlučili da i na neki način proslavimo i rođendan naše škole na ovaj način. Želim uputiti, znači, iskrene čestitke prvo svojim vrijednim djelatnicima. Iskoristit ću priliku da upoznam sve vas koji ćete pogledati ovaj video, da kažem da su naši učitelji, profesori, evo, kroz ovo vrijeme zaista bili zajedno s vama roditeljima i zajedno s vama učenicima veliki heroji. Dakle, nije bilo lako prekinuti nastavu 12.3. i već 16.3. odnosno 17. kako koji predmet, započeti nešto što je nama sasvim novo. Bez ikakve edukacije ljudi su zaista krenuli u nešto novo, u nešto nepoznato. Dakle, morali su prvo sebe educirati pa da bi sve to prenijeli na našu djecu. Sve je to, evo, krenulo vrlo lijepo i kažem, drago mi je što su se roditelji uključili u sve ovo i što jednostavno radimo timski. Neću reći da tu dosad nije bilo timski, ali mislim da će konačno i roditelji vidjeti zaista kakav je to život jednog prosvjetnog djelatnika.
Dakle, nije to samo na život koji je u školi 5 ili 6 sati, ovisno koliko imaju po rasporedu. Oni tu ponovno nastavljaju raditi kod kuće. I drago mi je što ste uvidjeli i što ćemo još više cijeniti ljude koji se bave ovim pozivom. Tu su naša dječica koja nam nedostaje. Evo, vjerujte mi, ja se sad javljam iz svog ureda i koliko god sam vesele naravi, nekako sam i tužna, navikla sam na njihov smijeh, na njihovu galamu, na onu čašicu razgovora po kojoj oni često srati u moj ured. Jer nekad su nastavnici prinuđeni da je pošalju kod ravnateljice, a onda oni kad dođu, ja ih toplo dočekam i kažem, evo, sad ćemo uz jednu čašicu razgovora riješiti taj problem i vjerujte, u većini slučajeva mi to odradimo, a da ne moramo čak kontaktirati ni roditelje. Evo, ja ne bih više dužila, čisto sam, evo, htjela da vam se obratim, da vam pokažem da sam svjesna koliko je i vama teško sad u ovom vremenu, koliko i nama, ali evo kažem i da iskoristim priliku svima vama koji volite našu školu da nam zajedno čestitam naš 96. rođendan. Mi smo, evo, već, znači, u 2019. i 2020. godini imali dosta tih aktivnosti, a u sve te aktivnosti će vas uvesti naša vrijedna učenica Dora Buha. Hvala. Dobar dan, ja sam Dora Buha i učenica sam 8. razreda osnovne škole Dubravca. Danas ću vas kronološki provesti kroz sve aktivnosti koje smo imali u ovoj školskoj godini. Školska 2019-20. Počela je 2. rujna 2019. Kao i svake godine, bili smo aktivni kroz zaštita, natjecanja, projekte, priredbe, humanitarne akcije za one kojima je to najpotrebnije. Inače, sve aktivnosti vezane za našu školu možete pratiti na našoj Facebook i web stranici. Izdvojit ćemo samo nekoliko važnih projekata i događaja koji su obilježili ovu školsku godinu. Po prvi put naših 15 učenika sudjelovalo je na međunarodnom natjecanju iz engleskog jezika. HIPPO English Without Borders Olympiad 2020. U polufinalni krug natjecanja plasirali su se sljedeći učenici. David Vidović i Anja Vrebac u kategoriji HIPPO 1, te Anja Vujica u kategoriji HIPPO 2. Federalno ministarstvo obrazovanja svake godine bira najboljeg i najuspješnijeg učenika u učenju i vladanju te van nastavnim aktivnostima. Ove godine ta čast je pripala našem učeniku 9. razreda, Darku Čečuri, kojemu je dodijeljena diploma za najboljeg učenika kantona Središnja Bosna, od strane federalne ministrice obrazovanja, gospođe Elvire Dilberović. Također bi izdvojili sudjelovanje na vjeronaučnoj olimpijadi, na kojoj učestvujemo svake godine, a naši su učenici uvijek među najboljima. 3 puta smo bili domaćini županijskog natjecanja vjeronaučne olimpijade, a ove godine smo trebali biti 4. put, ali zbog novonastale situacije sve je odvođeno do daljnjeg. Izdvojili bi projekat Koreni u organizaciji Državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske, a u istom sudjelujemo već 2 školske godine. Iza nas su 2 projekta zajedno sa školama iz Kanade, Vukovara i Karaševa. U ovoj školskoj godini održali smo 1 videokonferenciju na temu maskenbal u našoj školi. A sljedeća je trebala biti u svibnju, no i to se odgađa zbog situacije u kojoj se nalazimo. Sve ovo što smo naveli možete pogledati u galeriji fotografija na našoj stranici. Mi ćemo se truditi da svake godine radimo sve više i sve bolje i ostavimo traga za generacije koje dolaze. A sretan rođendan vam želi i Dora. Učenici 5.1 odjela posvećuju pjesmu Ismita Pekića svim online učiteljima naše škole. Učite, ide u razred, učite stari. Korak mu svećan, uspravan hod. Smiješak na licu, gnjezdi se i zadi. Djeca su zvijezde, a škola svod. Čekaju đaci svoga učitelja. Umjesto dnevnika, osmijeh im donosi rukom iskrenog starog prijatelja.
svakog takni po ramenu, kosi. Otkud u tvojoj ruci toliko dobrote? Toliko snage u to krhkom tijelu. Za sve učitelje, hvala ti živote. Hvala za riječ i blagu i smjelu. Svaki dan novi, nova briga. Ali ipak u svemu toliko ljepote. Na stolu kruh, jabuka i knjiga. Za sve učitelje, hvala ti živote. Sretan rođendan, školo moja, lijepa kao najljepša boja. Mnoga su djeca u tebi učila, neka su se više, a neka manje mučila. Najsretnija sam kada sjedim u tvojoj klupi sa svojom učiteljicom u razrednoj grupi. I još jednom ti sretno školo moja mila, stoljećima u tebi djeca sretna bila. COVID-19, dani bez škole. Teški su dani ovi, bez škole, prijatelja, bez smijeha na licu, zabave i kretanja. Ostade naša škola pusta, s dječje glasa, smijeha, koraka i veselja. Zato stići će i ovome kraj, pa se vraćamo u naše učionice, sjedamo na školske klupe, uzimamo olovke u ruke. A sad malo strpljenja do školskog otvorenja. Sretan dan škole. Moja škola. Moja škola je mala. Mala sa dva sprata. Učionice su ukrašene našim crtažima. U njoj imamo i malu zbornicu. U mojoj školi dolaze učiteljice, vjeroučitelj i nastavnice. U mojoj školi nema puno đaka, ali se opet čuje smijeh djece. U njoj se svašta naučiti može. Zato školo, hvala ti za sve. Moja škola je najljepša škola. Ide patak na daleki put, repić mu je kratak, kljun je njegov žut. Kao vojnik stupa, rata, rata, ta. Ide da se kupa, kva, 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 kva. Volim svoju školu, to je škola Dubravica, u njoj sva su sretna djeca. Volim svoju školu, neka samo traje, učiteljicu našu kad petice daje. Volim svoju školu, ona mene svemu uči, prava škola puna znanja, odgovora i pitanja. Volim svoju školu i kad u njoj nema mira, i Olgicu našu kada klavir svira. Nek svu ljubav sja, sve ljude neka spaja. Za nju živi ti, za nju živi ja, nek cijeli se za ljubav zna. Kad vidiš mali ptica let ili neki nježni cvijet, znaj to je ljubav, kad svoju ruku nekom daš, u srcu dobro znaš, da je ljubav to. Bog neću biti viteštak, što ruši bedem ja, između ljudi, jer ljubav pruža miran san i rado ljepši dan, sve boli svijet. Moja škola je kuća velika, njena vrata su nam uvijek otvorena. U njoj ima đaka dosta, a i učiteljci imaju puno posla. U školu se uči i radi svašta, pa nam proradi naša mašta. U klupe sjedamo i crtamo nešto, da ukrasimo zidove lijepo. Iz škole se čuje pjesma i smijeh, želimo zabaviti čitav svijet. Škola je naš mali raj, hvala ti za svaki lijepi dan. Moja škola malena, mom je srcu draga. Dubravica se zove i ostavlja bez daha.
U njoj sam upoznao prijatelje nove i ostvario sve đačke snove. Rođen dan danas, ona slavi svoj, a mi želimo još puno sretnih sati provesti u njoj. Uče do škole, do škole, uče uvijek se ponešto, šapuće, šapuće, uvijek se ponešto, šapuće, šapuće, tiho, tiše, tiho, tiše, tiho, tiho, tiše, tiho, tiše, ko padanje kiše. Tiše, tiho, tiše, tiho, tiše, tiho, tiho, tiše, ko padanje kiše. Tu se pisma i šapuću tajne, šapuću se zakletve velike i tajne. Šapuću se zakletve velike i tajne. Tiho, tiše, tiho, tiše, tiho, tiše, tiše, tiho, tiše, ko padanje kiše. Boraviti u nju. Tu radost provodim sate, vrijeme igra sve. Najbolje djetinjstvo s tobom postala. Od koljevke pa do groba, najljepše đačko doba. U školi ući, a kod kuće trći. Tablicu nauči, pridjeve ući. Prirodu ponovi, vjeronauk izmol. Engleski pamti, njemački ne zaborav. Od koljevke pa do groba, najljepše đačko doba. Hvala ti školo za učitelje i nastavnike moje. Sretan ti rođendan. Da dođeš kuće, uvijek se ponešto, šapuće, šapuće, uvijek se ponešto, šapuće, šapuće, tiho, tiše, tiho, tiše, tiho, tiše, ko padanje kiše, tiho, tiše, tiho, ko tiše, ko padanje kiše. Šapuću se pismo i šapuću tajne, šapuću se zakletve velike i trajne, šapuću se zakletve velike i trajne, sretan dan školi.